Ja sam Marta, Demova savjetnica. Sa mnom je danas Lea Bigman, influencerica, zavidno educirana i mama dvojice dječaka, Lijama i Lukasa. Bok Lea, kako si? Bok Marta i hvala ti prvo na pozivu. Ja sam super, veselim se jako da ću danas nešto novo naučiti. Inače se vrlo minimalistički, što se može vidjeti, šminkam. I jednostavno ta šminka treba izdržati cijeli dan, obaveze, klince, vrtiće i ostalo. Tako da mi je zapravo bitno da me naučiš kako da taj make-up održim svježim i postojanim do kraja dana. Se nadam da imaš neki savjet. Nemam, naravno, vidjet ćeš. Uzela sam obzir tvoje potrebe tako da ću te danas voditi kroz mineralni make-up. Mineralni make-up je postojaniji od klasičnog i mineral pogoduje zapravo aktivnost kože da ga oživljava. Mineralna podloga izgleda sve bolje i bolje kako dan prolazi i koža je aktivnija. Od konvencionalnog make-upa se razlikuje i u tehnici nanošenja i bitna je dobra zapravo hidratizacija kože prije svega. Marta, ja sam, kao što možeš vidjeti, već nanjela, što si mi rekla, da pripremim lice. Nanjela sam hidratantnu kremu koju si preporučila, nanjela sam primer. Oči sam pripremila tako da sam stavila bazu za sjenilo i malo maskare. Pa eto, idemo sad isprobati taj mineralan make-up. Lea, vidim da si vješta u šminkanju i da ti to stvarno ide, tako da će cijeli ovaj proces iza mene, step by step, biti vrlo jednostavan i hoćemo krenuti od mineralnog foundationa. Za tebe sam pripremila trojku, sada ću ti staviti ovdje nijansu da vidiš, pa ću ju poslije probati. To je nijansa Beige Rose. Nanosimo ga kistom. Najčeš ga tako da ćeš krenuti od sredine lica prema kraju. Pudr se čini lagan, ali ćeš ga bildati po potrebi koliko to želiš. Okay. Lea, koliko ti vremena oduzima tvoja jutarnja make-up rutina, mislim, s obzirom pored dvoje mališana? Pa izgleda vrlo kratko i kaotično, da ti budem iskrena. Uglavnom, bavim se s tim kome šta treba ponijeti, tako da je vrlo kaotično, bavim se klincima, a make-up često pada na zadnje mjesto i bude onako stvarno bazičan, malo nekakvog laganog pudera, čak ni maskaru ne stavim, popravim malo obrve, sjajlo i that's it. Ali ovo ti fakat super izgleda, baš mi je lijepo sve prekrilo. Aha, rekla sam ti. Lea, nakon što si stavila podlogu, imam za tebe jedan super tips and tricks. Ovim sprejem ćeš aktivirati mineral prije nego što fiksiramo cijelo lice. Hvala ti. Nakon što smo aktivirali foundation, fiksirat ćemo ga mineralnim pudrom u prahu i to ćeš raditi sa ovakvim plosnatim kistom, po cijelom licu ćeš utapkavati. Može. Marta, da li je mineralan puder pogodan za sve tipove kože, znači za one full osjetljive, jer ja na primjer imam dermatitis? Mineralni puder umiruje kožu i djeluje protuupalno, naravno ako je u pitanju ovako prirodni mineralni puder kao što je Val Verde. Znači on nema u sebi parfema, voska, ulja i konzervansa. Ako je osjetimo kakav parfem, to je prirodni parfem i stvarno je pogodan za bilo kakav tip kože, pogotovo koža koja je sklona crvenilu i rozaceji, dermatitisu i slično. Da, baš mi se vidi, super mi je ten po ovom. Baš je jako lijepo. A čekaj tek da vidiš kako će izgledati kad ga oživimo ponovo fiksatorom. Mislim da si mi otkrila moj novi, najdraži puder. Baš mi je drago. Ne znam je li si praktična u make-upu, da li si usvojila multi-use princip, mi jesmo. Tako da ćemo ovu paletu koristiti i kao sjenilo, i kao highlight, i kao konturu. Sada ćeš treću nijansu iz palete koristiti kao konturu, a prvu ćeš koristiti kao highlight. Može, idemo. Idemo. Znači ovo stavljam kao... kao konturu. Super. Lea, ti imaš izražen svoj stil, nisi sklona trendovima, da li si takva kad je riječ o make-upu? Pa zapravo jesam. Što se tiče make-upa, recimo boje su mi prekrasne za vidjeti na nekom drugom, ali na sebi uvijek vidim neutralne boje i uvijek se toga držim. Crveni ruž je za ekstra special prigode. Tako da ovo što si mi odabrala mi stvarno super, super paše. Evo nas i na rumenilu, ovo je bel hipoalergensko rumenilo. Njega ćeš stavljati točno na sredinu, spojit ćeš njime svoju konturu i svoj highlight. Super. Inače koristim uvijek te neke peach nijanse.
Lea, kako vidiš sebe kao uzor? Primijetila sam da su tvoje poruke koje šalješ svojim pratiteljima stvarno duboke. Pa zapravo se nikada nisam vidjela direktno kao nekom uzor, osim svojim klincima, kao mama. Ali ispalo je da ljudi koji me prate, koji to čitaju, koji gledaju stvari koje objavljujem, tu mene vide kao nekakav indirektan uzor u određenim životnim situacijama kroz koje prolaze, gdje se možda poistovijete sa mnom. I zbog toga jednostavno volim pripaziti da one poruke koje šaljem publici da su uvijek pozitivne, da uvijek daju nekakvu snagu, nešto kako se ja osjećam. I to je u principu to, ajmo reći, način na koji se mogu vidjeti kao uzor. Evo nas sada na mineralnim paletama sjenila. Konačno ćemo ovu paletu koristiti za sjenila, kao što smo malo prije koristili za konturu i highlight. Vodit ću te step by step, sjenilo po sjenilo. Pripremila sam ti sve četkice koje će ti trebati, tako da nemaš super problema. Možeš. Krenut ćemo prvo, na cijeli kapak nanosiš sjenilo broj 4. Znači razlučiš po cijelom kapku i lijepo blendaš. Može, ajmo probat, da vidimo. Super si to nanijela, jako mi se sviđa kako si to napravila. Hvala. Molim. Idemo dalje. Idemo. Dakle, sada ćeš u vanjski kut oka i na pregib nanijeti ovu nijansu broj 5, znači smeđu. Evo, možeš slobodno. Može. Znači vanjski kut oka. Da, to je i pregib. Odlično. E, znala sam da ćeš ovo dobro odraditi, tako da možemo na sljedeće. Valja. Naravno da valja. Sigurno. Da, super je. Stavljat ćeš ovu highlight, najsvjetliju nijansu, u unutarnji kut oka. Evo, izvoli. Dobro. Ajmo i to vidjet. Znači, u unutarnji dakle stavljam. Tvoji su klinci uključeni u tvoj influencerski kontekst, jel' tako? Jesu. Koliko vam to vremena oduzima uz obiteljske nekakve obaveze? Pa zapravo nam ne oduzima puno vremena, jer klince nikad ne fotkam i ne snimam ono direktno, nego to uvijek uklopim u nešto što se taj dan dešava. Pa ako trebamo pofotkati neku odjeću ili nekakav styling, onda ih u to obučem, u tom su oni kasnije vani, idu u vrtić, nema tih momenata preslačenja, oblačenja što bi njima bili naporni. A za njih uvijek smišljam to kao nekakav izazov, ajmo reći. Dam im neki zadatak da nešto naprave, pokušam pogoditi ono što ja želim iz njih izvući, tako da se to uklopi i možda nam vremenski oduzme nešto malo, samo onaj dio baš fizičkog fotkanja, ali to vrlo brzo s njima ide. Znači, predobro ti stoji osjelno, oduševljena sam. Sad ćemo mi njega samo još malo začiniti, odnosno da dobimo taj smokey eye efekt. Krećeš sa trećom bojom iz palete koju si koristila za konturu. Može. I ćeš povući duž cijelog kapka. Znači, donjeg. Tako je, okay. Da, donjeg kapka. Slobodno možeš to malo pojačati da dobimo onako wow efekt jedan. Može. Idemo isprobat. Ja inače baš ne nanosim sjenilo na donjika. Da, nemam naviku, pa ćemo sad vidjeti. Primijetila sam da su tvoji dečki Liam i Lukas naslijedili ljubav prema modi, pa daj mi reci, jel imaš kakav otpor u stiliziranju kod njih kad su takve stvari u pitanju? Nemam otpor, eventualno bude za nekakve kape, na primjer, ne vole baš. Nemam curke, pa nemam onaj dio špangica, mašnica i ostalog što obično djeca ne vole. Ali ne, oni jako se vole obuć, vole lijepo, mene često komentiraju, moj styling, ako im se sviđa isto tako, ako im se ne sviđa, bez pardona. I kod nas nema boja, u smislu muška boja, ženska boja, znači ja njima obučem i pink majicu i sve i želim da kao i za sve ostalo budu i u tom pogledu jednostavno otvoreni i bez ograničenja i mislim da mi za sad dobro ide. Znaš kaj, meni ti se ovo stvarno sviđa. Nisam navikla na toliko make-upa i pogotovo na sjenila ispod oka, ali mislim da mi čisto okay stoji. Šta kažeš? Odlično ti izgleda i odlično ti paše za outfit koji imaš i općenito ti paše na boju oči, kose, ten, tako da presretna sam kako smo ovo doradile. Koji nam je sad sljedeći korak? To si zaboravila, ruž naravno. Aha, da. Na sve sam mislila, pa tako i na ruž.
Pripremila sam ti jedan Catrissov ruž iz nove linije koja je 95% sastava u sebi ima prirodnog porijekla. Zove se Clean ID. Izabrala sam ti boju, odnosno nijansu za koju mislim da ti paše uz cijeli tvoj make-up i naravno uz outfit. I uklapa se u našu priču sa mineralnim make-upom. Ok, mogu ga sad nanijeti? Naravno. Ajmo ga probat. Stvarno je super. I boja, i tekstura, i miris, i sve. Lea, daj mi reci koji su tvoji najdraži proizvod bez kojeg ono, ne ideš van? Nešto da me malo zablura, zamatira, nešto lagano u tom smislu. Sjajlo, maskara ne, ali možda malo popunimo obrve. Čisto volim da mi imaju onako lijepo blik i to je to. Završit ćemo ovaj look, ne bi vjerovala opet sa fixatorom. Ali ovaj put sa naglaskom na očima kako bi intenzitet boja, odnosno sjenila, bio veći. Pa ću ja sada fiksirati. Jesi spremna? Spremna. Znači ovo je bio tvoj posljednji tips and tricks, ja ću zapamtit kako bi mi sjenila uvijek bila na mjestu i pravog intenziteta. Wow, hvala ti! Mineralan makeup mi je otkriće. Nikad ga nisam koristila, pogotovo sad kad nosimo maske i ovaj donji dio lica nam je onako osjetljiviji. Da, može pomoći. Mineralni makeup ima prednosti postati omiljena rutina ženama i djevojkama koje su aktivne od jutra do mraka, odnosno cijeli dan. I zapravo kože sve ljepša kako dan odlazi kraju. Lea, hvala ti na današnjem druženju. Hvala i tebi, Marta. Zaista si mi otkrila neke trikove koje ću od sada primjenjivati u svojoj make-up rutini. Pokušajte vi, dragi gledateljice, rekreirati ovaj look i šaljite nam svoju uratku u direct message. A sada brzo na online shop i klik na naše proizvode, jel tako? Tako je.